Bivši hrvatski mačevalac i trener Sanjin Kovačić, koji je 50 godina vezan uz taj sport, prije 10 godina je na poticaj predsjednika Mačevalačkog saveza Zagreba krenuo sa sakupljanjem materijala za knjigu o mačevanju. Knjigu je napisao zajedno sa sinom Damjanom, a svjetlost dana ugledala u godini u kojoj Mačevalački savez Zagreba obilježava 65 godina rada. Na svečanoj promociji u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu bili su brojni bivši i sadašnji mačevatelji i mačevalački djelatnici. Prije svega je motiv bio da se malo bolje upozna taj sport koji nije baš, ajde možemo reći, u prvom redu popularnosti. Malo je samo zatajan, međutim moramo se podsjetiti da je to naše hrvatsko mačevanje itekako i zaslužno, ima svoju tradiciju. Sjetimo se da je prvi Hrvat koji je svoju olimpijsku medalju bio Milan Eralić, daleke 1900. u Parizu na olimpijskim igrama. I također ne treba zaboraviti da je mačevanje vrlo zaslužno i za priznavanje Hrvatskog olimpijskog odbora. 1992. godine Međunarodni olimpijski odbor je tražio da Hrvatski olimpijski odbor pokaže barem tri sporta olimpijska koji su priznati od svojih federacija međunarodnih. I mi smo uspjeli zajedno uz košarku i uz veslanje, mačevanje kao treći sport, izboriti to priznanje i to onda otvorilo put i priznanju Hrvatskog olimpijskog odbora na međunarodnoj sceni. Kad ste krenuli skupljati materijale, od kuda uopće početi? A gledajte, što se tiče povijesnog dijela, to je jako pomogla ostavština pokojnog Milivoja Radovića, mačevalca i svestranog povjesničara sporta, koji je skupljao godinama materijale. Nažalost, nije nikad uspio sam objaviti jednu knjigu, međutim, ta veliko blago je sačuvano u Sportskom muzeju, ja sam imao tome pristup i te povijesni elementi su, zahvaljujući njegovim materijalima, također su pomogli disertacija i diplomski rad Ane Popovčić, također jedna od mojih učenica koja se posvetila proučavanju povijesti sporta i koja je dosta te građe vrlo uspješno sintetizirala. Što se tiče aktualnih zbivanja, pa njima sam bio svjedok. Na koliko stranica se knjiga rasprostire? Oko 300 stranica, ima jako puno ilustracija i ono što je zanimljivo da, budući da se ja osim samim mačevanjem godina bavim i fotografijom, ja sam uvijek to naše mačevanje fotografski dokumentirao i stvorio se jedan fundus od 2000 fotografija u tom periodu od 40-50 godina i oni će biti dostupni putem knjige kroz određeni link na jednom fotku servisu Flickru i te sve slike koje još nisu sve tamo, ali će sad taj proces ići i dalje će se puniti. U nekoliko mjeseci će to biti više tisuća fotografija i svi će moći zapravo konačno vidjeti tu našu mačevalačku povijest. Gdje se može knjiga i gdje će se moći sve nabaviti knjiga? Pa mi se nadamo da će se u nekoliko glavnih knjižara u Zagrebu pojaviti, međutim glavni distributer će biti Mačevalački savez Zagreba u Domu sportova. Možete mi reći, jeste li još knjiga o mačevanju pisali ili je ovo prva ne, ovako velika? Ne, o mačevanju je ovo prva, budući da se osim sportskog mačevanja sam se, još se bavim scenskim mačevanjem, razmišljao sam i o takvom jednom prilogu, ali on još na razini ideje. Imate nekakve planove za dalje, kad smo već spomenuli? Pa gledajte, budući da sam u mirovini, moje vrijeme je dosta za mene na raspolaganju i mogu se sad priuštiti koje kakve hobije, međutim uvijek sam uz mačevanje, dalje treniram djecu u svom klubu, pomognem savezu koliko treba, iskustvom, nekim savjetom, nekim potezom i dalje sam još uvijek u Međunarodnoj komisiji za natjecanja Europske konfederacije, tako da sam prisutan na europskim prvenstvima u nekoj službenoj formi. Hrvatsko mačevanje ima stoljetnu povijest, a veliki dio te povijesti zauzima upravo zagrebačko mačevanje, koje je imalo vodeću ulogu u bivšoj, ali i u sadašnjoj državi. Knjige ne bi bilo bez svih mačevaoca u zadnjih stotinu i više godina, ali naravno knjige ne bi bilo bez Sanjina Kovačića, koji je zadnjih 50 godina alfa i omega zagrebačkog mačevanja. Ja sam i njegov đak, kao i većina svih koji su danas bili s nama u ovoj dvorani. Hvala mu puno na ogromnom trudu i na želji da prenese svoje iskustvo, znanje, sjećanja i na ona pokoljenja koja dolaze. Veselimo se da ima puno manje djece, da dolaze novi klinci koji će vjerojatno biti u nekom sljedećem proširenom izdanju. Jeste sudjelovali vi sami u dogovoru, odabiru? To je Sanjinov autorski rad zajedno sa njegovim sinom Damjanom. Naša uloga u savezu je bila logistika, sve što je trebalo smo pokušali osigurati, ali Sanjin je hodajuća enciklopedija, Sanjin ima fotomaterijal, Sanjin ima zapisnike sa različitih natjecanja. Bez Sanjina ove knjige ne bi bilo. Mi u savezu smo samo logistika i to
u dijelu kad je trebalo početi organizirati pisanje knjige i sada kad je trebalo pristupiti izdavanju, ali Sanjin ima glavnu riječ od samog početka do kraja. Sad su tu svi rekli grad Zagreb, vodeći je bio i u bivšoj državi. I kako sad stojite u odnosu u Hrvatskoj? Pa ja vjerujem da zagrebačko mačevanje dobro stoji. Kao bivši predsjednik Hrvatskog mačevalaškog saveza mogu reći da mi je uvijek bilo drago da je mačevanje ne samo u Zagrebu. Što je jače mačevanje u Splitu, u Poreču, u Osijeku, u Karlovcu, u Varaždinu nekada, to je jače zagrebačko mačevanje. Mi smo borilački sport, volimo konkurenciju, jedni druge motiviramo. I to je nešto što nas drži spremnima za sve ono što nam dolazi. I ovom prilikom još jednom puno hvala Gradu Zagrebu i Sportskom savezu Grada Zagreba, Hrvatskom olimpijskom odboru. Bez njihove potpore zagrebačko mačevanje ne bi bilo danas tu gdje je. I od opreme, i od dvorana, i od financiranja putovanja i školovanja sportaša i od svega onoga što je za sport potrebno, a što je sportašima najvažnije, pripreme i natjecanja. Na 300-tinjak stranica autori su prikazali suštinsku ljepotu mačevanja od davne olimpijske povijesti pa sve do današnjih dana.